Cijenjeni gledatelji i pratioci kanala Novi dom Agencija za nekretnine, želim da vas pozdravim i zahvalim što pratite naše savjete vezano za nekretnine. U današnjem serijalu svim potencijalnim kupcima nekretnina želim da uputim par savjeta kako bi im kupovina nekretnine bila uspješna. Kada kupac nekretnine traži nešto specifično, poput tačno određene lokacije, spratnosti i sl., sam sebi sužava dijapazon ponuda i samim tim ponude su skuplje. Iz svog dugogodišnjeg iskustva mogu vam reći da smo imali nebrojeno slučajeva gdje su se kupci obratili našoj agenciji sa zahtjevom za tačno određenu lokaciju. Međutim, kroz razgovor sa našim agentima ipak prihvataju naš savjet te se upute u razgledanje nekretnina koje im prvobitno nisu bile interesantne. U većini slučajeva se uspostavi da im se upravo na kraju dopadne nekretnina koju im je naša agencija ponudila i krenu u realizaciju iste. Zato ne oklivajte, već nas posjetite u Bihaću, u centru grada, preko puta općine i prihvatite savjete naših iskusnih agenata, jer nikad ne znate gdje vas čeka vaš dom. Naši dosadašnji kupci već znaju da kupci preko Agencije za nekretnine Novi dom ne plaćaju proviziju.